Dok se svijet budi, armada aluminijskih divova nestaje s neba. To nije slučajnost. Globalna trgovina ovisi o mreži koja diše samo u apsolutnom mraku. Dok spavate, elektronički kolosi prenose otkucaje srca ekonomije u strateškoj tišini, izbjegavajući dnevni promet iz razloga koje većina ignorira. To nije samo logistika, to je bitka protiv fizike, topline i vremena. Zašto sustav treba noć da bi preživio? Odgovor će vas ostaviti da gledate u nebo. Počinjemo. Nemoguće obećanje koje je promijenilo svijet. Sve počinje jednostavnom frazom koju smo internalizirali do normalnosti. Stići će sutra. To obećanje koje se danas čini kao pravo, logističko je čudo od jedva nekoliko desetljeća. 70. godina brzina trgovine bila je vezana za brod, vlak i kamion. Ideja da paket prijeđe kontinentu 12 sati bila je znanstvena fantastika. Sve dok jedna tvrtka, Federal Express, nije odlučila da će ta fantastika biti njezin posao. Shvatili su da za postizanje toga ne mogu jednostavno dodati letove putničkoj mreži. Morali su ponovno izmisliti geografiju transporta ispočetka. Tako je rođen i usavršen model Hub and Spoke ili središte i žbice. Zamislite kotač bicikla. Središnja osovina je masivna zračna luka, hub, dizajnirana isključivo za teret. Žbice su rute koje povezuju to središte s desecima, ponekad stotinama, manjih gradova, spokes. Tako funkcionira magija, ili bolje rečeno, nemilosrdni inženjering. Tijekom cijelog dana, tisuće kamiona i kombija skupljaju pakete po cijeloj zemlji. Kad padne večer, ti paketi konvergiraju u srednjim zrakoplovima koji polijeću iz svojih gradova i usmjeravaju se ne prema svom konačnom odredištu, već prema hubu. Svi lete prema istoj točki, u istom vremenskom prozoru. Dok svijet spava, u tom neuralgičnom centru događa se pravo čudo. Milijuni paketa se istovaruju, automatski klasificiraju u labirintu traka koji podsjeća na znanstveno-fantastični film i premještaju u roku od nekoliko sati u druge zrakoplove koji idu u njihov konačni odredišni grad. U zoru, ti zrakoplovi slijeću i roba se isporučuje. Zašto je ovaj balet nemoguć danju? Razlog je vrijeme. Model zahtijeva da se cijeli proces koncentracije, klasifikacije i redistribucije dogodi u prozoru od između 6 i 8 sati. Ako biste to pokušali učiniti danju, udarili biste u neprobojni zid, za gušenje u zraku i na zemlji. Vremenski slotovi u važnim zračnim lukama su zlato, zauzeti putničkim letovima koji su profitabilniji po sjedalu. Nebo je puno, rute su sporije zbog uzoraka čekanja, a ceste koje vode do zračnih luka su parkiralište. Kašnjenje od 1 sata na samo jednoj žbici prekinulo bi cijeli lanac, čineći da obećanje o sutra ispari. Noć sa svojom operativnom tišinom bijelo je platno na kojem se ova složena logistička slika može izvesti bez smetnji. To je jedina radna smjena dovoljno duga, mirna i predvidljiva za orkestriranje takvog svakodnevnog čuda. Ponoćni balet, ekstremna sinkronizacija. Da bismo razumjeli razmjer ove kontrolirane ludosti, moramo posjetiti jedan od njezinih glavnih hramova. Uzmimo međunarodnu zračnu luku Memphis, u Tennesseeu, globalni superhub FedExa. Između 11 navečer i 4 ujutro, ovo mjesto prestaje biti zračna luka kako bi se transformiralo u pulsirajuće srce logističke zvijeri. Zamislite scenu. U mraku, osvijetljeni tisućama natrijevih svjetala, deseci zrakoplova, od malih transportera do kolosalnog Boeinga 777, slijeću u gotovo konstantnom tijeku. Svaki ima prozor dolaska izračunat u minutu. Na zemlji, armada servisnih vozila, traktori s platformama, kamioni za gorivo, oprema za istovar, kreće se vojnom koreografijom kako bi opslužila svaku letjelicu u smjenama koje ne prelaze 45 minuta. Paket koji je stigao zrakoplovom iz Seattla istovaruje se i stavlja na pokretnu traku koja uranja u gigantsku zgradu. Unutra je zvuk zaglušujući, škripanje traka, zujanje motora, stalni klik laserskih skenera. Ovdje, automatizirani sustav klasifikacije
Inteligentna mreža traka i skretnica čita etiketu svakog od više od 1,5 milijun paketa koji prođu svake noći. Hipnotičkom preciznošću usmjerava ih prema drugoj specifičnoj traci, koja će ih odvesti do zrakoplova koji će poletjeti za Boston ili Miami ili Los Angeles. Statistika je nevjerojatna. U vršnom satu ovaj centar može obraditi više od 500.000 paketa u 60 minuta. U trenucima maksimalne aktivnosti, jedan zrakoplov polijeće ili slijeće svakih 37 sekundi. To je industrijski srčani ritam koji je nemoguće održati u bilo kojem drugom trenutku dana. Cijeli ovaj bjesomučni napor ima jedinstven cilj: pobijediti minute prije zore. Ovo razdoblje poznato je kao kritični prozor. Počinje kada posljednji dnevni dostavni kamion stigne u hub s paketima prikupljenim tog poslije podneva, a završava kada prvi jutarnji zrakoplov poleti prema svom odredišnom gradu kako bi paketi mogli biti utovareni u jutarnje dostavne kamione. To je prozor koji se ne može proširiti. Sunce, ravnodušno prema logistici, izaći će u fiksno vrijeme. Stoga je svaka sekunda noćne operacije neobnovljiv resurs. Mehanički problem, oluja, ljudska pogreška imaju monstruozan domino efekt. Ponoćni balet nije elegantan zbog umjetnosti. Precizan je zbog očajničke potrebe. Čisto nebo i prazne ceste, učinkovitost daruje sate. Ako je model hub and spoke nacrt, noć pruža najvrijedniju sirovinu: prostor. Prostor na nebu i prostor na asfaltu. Tijekom dana sustav kontrole zračnog prometa je na granici svojih kapaciteta, upravljajući tisućama putničkih letova koji moraju stići i poletjeti u komercijalno vrijeme. Za teretni zrakoplov to se prevodi u vektore čekanja, neizravne rute za odvajanje od prometa i, što je najskuplje, kašnjenja na zemlji čekajući slot za polijetanje ili slobodnu pistu za slijetanje. Svaku minutu koju teretni zrakoplov s upaljenim motorima stoji, troši gorivo i proždire marginu profita svog tereta. Noću se panorama radikalno mijenja. Većina putničke flote je na zemlji. Kontrolori leta mogu teretnim zrakoplovima dati izravne i optimizirane rute, često na učinkovitijim visinama. Piloti rijetko moraju izgovoriti riječ holding. Ova zračna fluidnost nije luksuz, to je multiplikator kapaciteta. Zrakoplov koji leti iz Memphisa u New York za 3,5 sata umjesto 4, zbog nedostatka zagušenja, može napraviti dodatni povratni put u istoj noći ili omogućiti da prozor za klasifikaciju na zemlji bude malo duži. To je čisto vrijeme, stvoreno ni iz čega, darovano tišinom neba. Ali učinkovitost ne završava na pisti. Kada teretni zrakoplov sleti u 2 ujutro, kamioni koji čekaju da preuzmu njegov teret pronalaze autoceste koje vode do zračne luke pustima. Nema zastoja, nema radova, nema sporog prometa. Roba može teći iz utrobe zrakoplova do regionalnog distribucijskog centra u dijeliću vremena koji bi joj bio potreban u 5 popodne. Ova sinkronizacija između čistog neba i prazne zemlje je ono što komprimira proces koji bi u dnevnim uvjetima trajao dvostruko ili trostruko više vremena u taj magični prozor od 6 do 8 sati. Noć nije samo radna smjena. To je jedini kontekst u kojem globalna transportna infrastruktura djeluje blizu svog maksimalnog teoretskog kapaciteta bez stalne kočnice zagušenja. Fizika i ekonomija se udružuju u mraku. Upravljanje flotom zrakoplova jedan je od kapitalno najintenzivnijih pothvata na svijetu. Svako polijetanje je jednadžba u kojoj se trošak goriva, održavanja, zrakoplovnih naknada i plaća posade suočava s cijenom koja se može naplatiti za prijevoz tone tereta. U ovoj igri mikroskopskih margina noć nudi 2 snažna i neočekivana saveznika: ekonomiste zračnih luka i zakone fizike. Kao prvo, ekonomski poticaji. Mnoge važne zračne luke, svjesne dnevne zasićenosti, nude značajno niže naknade za slijetanje i parkiranje tijekom noći. To je način privlačenja posla u satima koji bi inače bili mrtvi. Osim toga, vremenski slotovi, dozvole za polijetanje ili slijetanje u specifičnom trenutku, obilni su i mnogo manje osporavani nego tijekom dana.
Za teretnu tvrtku koja svake noći pokreće stotine letova, ovi akumulirani popusti prevode se u uštede od desetaka milijuna dolara godišnje. To je neizravna subvencija koja cijelu operaciju čini održivom. Kao drugo, djeluje tihi saveznik, noćna atmosfera. Nakon zalaska sunca, zemlja oslobađa toplinu nakupljenu tijekom dana. Zrak blizu površine se hladi i, čineći to, postaje gušći. Za zrakoplov, gusti zrak je dar. Za motore to znači više dostupnog kisika po volumenu, što se prevodi u učinkovitije izgaranje i veći potisak. Za krila to znači više molekula zraka na kojima se stvara uzgon. Kombinirani učinak je dubok. Teretni zrakoplov može poletjeti s većom težinom na kraćoj pisti tijekom noći nego na podnevnoj vrućini. Ili, ako nosi isto, učinit će to trošeći manje goriva. U zračnim lukama s kratkim pistama ili u toplim klimama, ova fizička prednost je razlika između održive i nemoguće operacije. Spoj ovih čimbenika, niži operativni troškovi i veća učinkovitost leta stvara vrli krug koji utvrđuje noćnu dominaciju. U industriji u kojoj gorivo može predstavljati više od petine ukupnih troškova, gdje fluktuacija od nekoliko centi u cijeni kerozina može izbrisati dobit tromjesečja, ove prednosti nisu marginalne. Vlasnici noćne autoceste. Ova globalna mreža ne održava se sama od sebe. To je teritorij nekolicine titana, čije flote ispisuju tragove na noćnom nebu. Na vrhu, saurom pionira koji je izmislio pravila, nalazi se FedEx. Njegov super hub u Memphisu, Tennessee, nije zračna luka. To je katedrala posvećena kultu brzine. Svake noći više od 150 vlastitih zrakoplova konvergira tamo u savršenoj koreografiji. S flotom koja premašuje 700 zrakoplova, oni su vlasnici svoje logističke sudbine. Svaki dan prenose prosječno 6,5 milijuna pošiljaka, a njihovi godišnji prihodi dosežu 80 milijardi dolara. Memphis je mozak, ali njihova vaskularna mreža doseže više od 220 zemalja. Njihova vladavina temelji se na jednostavnoj premisi. Potpuna kontrola nad zrakoplovima, pilotima i hubovima, kako bi se zajamčilo da obećanje o isporuci prije 10 ujutro bude dogma, a ne mogućnost. Njihov veliki domaći rival, UPS, posluje sa sličnom filozofijom, ali u drugoj neosvojivoj utvrdi Worldport u Louisvilleu, Kentucky. Ovdje razmjer prkosi mašti. Njihova zgrada za klasifikaciju toliko je prostrana da bi njihov sustav pokretnih traka, kada bi se rastegnuo, imao duljinu od više od 350 km. Svaki vršni sat obrade 416.000 paketa. Brojka nije pogreška. 416.000 svakih 60 minuta. S oko 300 dnevnih letova koncentriranih u noćnom prozoru, UPS je druga kralježnica američke trgovine s učinkovitošću koja graniči s robotskom. Prelazeći Atlantik, pulsirajuće srce Europe kuca u Leipzigu, Njemačka. Ovdje je DHL, gigant njemačkog podrijetla, izgradio svoj glavni europski hub. Njegova najriječitija statistika nije u tonama, već u vremenu. U jeku noći, jedan zrakoplov polijeće ili slijeće svakih 90 sekundi. Leipzig je kritični čvor gdje se križaju tokovi istoka i zapada Europe, povezujući tržišta od Londona do Istambula s teutonskom preciznošću. DHL dokazuje da model noćnog huba nije sjevernoamerička ekscentričnost, već globalni standard za ekspresnu logistiku. Ali u posljednjem desetljeću novi grabežljivac je ušao u džunglu, mijenjajući ekosustav iz temelja. Amazon Air. Za razliku od ostalih, Amazon nije rođen kao zrakoplovna tvrtka. Rođen je kao digitalni katalog s patološkom obsesijom trenutnim zadovoljstvom kupaca. Njegova flota, koja je započela s nekoliko unajmljenih zrakoplova 2016. godine, danas premašuje 110 zrakoplova i ne prestaje rasti. Njegov model je hibridan i agresivan. Posjeduju neke zrakoplove, unajmljuju druge i koriste vlastite hubove, poput gigantskog centra u Cincinnatiju, koji je narastao za 68% u volumenu u samo 4 godine. Najviše remeti njihov promjena obrasca.
Dok su prije letjeli više danju kako bi nadopunili usluge drugih, sada je gotovo 40% njihovih operacija noćno. Razlog? Njihovo prime obećanje. Da bi ispunili isporuke u 1 ili 2 dana, trebaju da paket skoči iz jednog centra u drugi dok kupac spava. Amazon se nije samo pridružio noćnoj autocesti. On dodaje čitave trake, pritišćući da sutra postane danas. Nepriznati heroji noćne smjene. Iza svakog savršenog slijetanja u 3 ujutro stoji ljudski lanac koji se bori protiv vlastite biologije. Oni su nepriznati heroji noći. Pilot koji pije svoju 3. kavu ispred osvjetljene ploče u tihoj kabini. Kontrolorka leta koja vodi 30 zrakoplova na radarskom ekranu u mraku svog tornja. Tehničarka koja stručnim i hladnim rukama provjerava senzor na otvorenom na pustoj pisti. Klasifikator koji utovaruje kutije tijekom 8 sati u zaglušujućoj buci huba. Njihov glavni izazov nije tehnička složenost, već prastari neprijatelj, biološki sat. Svaka stanica u njihovim tijelima vrišti im da bi trebali spavati. Umor u ovim okruženjima nije samo pospanost, to je mjerljivo pogoršanje kognitivnih funkcija. Studije su uvjerljive. Stopa ozbiljnih operativnih pogrešaka povećava se za do 50% tijekom noćnih smjena u usporedbi s dnevnima. U konkretnim podacima može se zabilježiti do 9,5 kritičnih incidenata na svakih 100 sati noćnog leta u usporedbi sa 6,5 danju. Kratkoročno pamćenje popušta, vrijeme reakcije se produljuje, a sposobnost donošenja složenih odluka pod pritiskom erodira. Za borbu protiv ovog monstruma industrija je razvila znanost budnosti. Programi upravljanja umorom su strogi i temelje se na fiziologiji. Piloti na transatlantskim letovima dugog trajanja imaju dodijeljena kontrolirana spavanja u kabini, gdje jedan odmara dok drugi leti, slijedeći milimetarske protokole. Na zemlji su smjene dizajnirane s obveznim ciklusima odmora, a potiče se gotovo samostanska higijena spavanja tijekom dana. Potpuno mračne sobe, strojevi s bijelim šumom, izbjegavanje plavog svjetla ekrana. Za radnike u hubovima pauze su česte, a okruženja su osvjetljena svjetlima koja oponašaju dnevni spektar kako bi zavarala mozak. I dok ova noćna vojska odmara u zoru, drugi bataljun preuzima smjenu. Mehaničari i tehničari održavanja. Njihov dan počinje kada se zrakoplovi vrate. Tijekom sati svjetlosti rastavljaju, pregledavaju, popravljaju i certificiraju svaki centimetar letjelice. Boeing 767, koji je prevezao 50 tona tereta iz Anchoragea u Chicagu, treba temeljit pregled prije svoje sljedeće misije u 11 navečer. Ovaj ciklus od 24 sata, gdje je noć za letenje, a dan za liječenje, stalni je otkucaj koji održava mrežu živom. Bez ovih dnevnih čuvara, noćna flota bi se zaustavila u roku od nekoliko dana. Tajni plan globalnog tereta. Kada bismo mogli vidjeti planet očima otpremnika tereta, ne bismo vidjeli Zemlje, već konstelaciju svjetlećih točaka povezanih zlatnim linijama intenzivnog prometa. To su globalne zračne autoceste, a njihovu geografiju diktiraju ekonomija, fizika i politika. Najprometnija ruta na svijetu je zračni most između Azije i Sjeverne Amerike. Ovdje geografija nameće gotovo obvezno zaustavljanje Anchorage, Aljaska. Na prvi pogled to je udaljeno mjesto, ali na karti velikog kruga najkraća ruta između Tokija i New Yorka prolazi točno iznad Aljaske. Anchorage je postao gigantska benzinska crpka Sjevernog Pacifika. Teretni zrakoplovi koji polijeću iz Šangaja ili Hong Konga pune gorivo do granice za dugi put, ali ne dovoljno da stignu do Chicaga bez dolijevanja. Slijeću u Anchorage u ponoć, pune svoje spremnike u 45 minuta i ponovno polijeću. Toliko je ključan da je 4. najaktivnija teretna zračna luka na svijetu, ne po onome što pomiče, već po onome što omogućuje pomicati. Spuštajući se na jug, Miami International su vrata osjetila i žurbe. Njegova specijalnost su kvarljivi proizvodi visoke vrijednosti. Svake noći zrakoplovi puni kolumbijskog cvijeća, peruanskih šparoga i ekvadorske tune slijeću na njegove piste. Ovaj teret ne može čekati.
Svaki sat se računa prije nego što svježina i vrijednost uvenu. Miami ih klasificira i otprema prije zore prema supermarketima i cvjećarnicama diljem Sjedinjenih Država i Kanade. U Europi Leipzig DHL i Frankfurt Lufthansa Cargo djeluju kao veliki kontinentalni distributeri. Odavde roba stiže iz Azije preko polarne rute ili iz Amerike i zrači prema ostatku kontinenta. U međuvremenu, u Aziji neprikosnoveno prijestolje zauzima Hong Kong International, godinama broj 1 teretna zračna luka na svijetu po tonaži, a slijedi je Šangaj Pudong. Ove luke su lijevci kroz koje prolazi svjetska elektronička proizvodnja. Pametni telefoni, čipovi, komponente koje hrane globalne montažne trake. Podaci ne lažu, 20 najaktivnijih teretnih zračnih luka na planetu upravlja s gotovo polovicom ukupnog svjetskog volumena. Ova karta nije slučajna. To je otisak prsta globalizacije, krvožilni sustav u kojem krv, roba, mora stići do svakog organa, tržišta, u rekordnom vremenu. A samo noć pruža dovoljan krvni tlak da se ciklus završi svakih 24 sata. Rat bukom, sukob s usnulim gradom. Za svaku osobu koja primi paket na vrijeme u zoru, postoji druga, kilometrima od zračne luke, koju budi daleka grmljavina mlaznih motora. To je Ahilova peta noćne logistike, zvučno zagađenje. Problem se intenzivira fizikom zvuka. Noću je zrak blizu tla hladniji, dok na određenoj visini može biti topliji. Ova toplinska inverzija djeluje kao poklopac koji hvata i usmjerava zvučne valove, tjerajući ih da putuju mnogo dalje i s većim intenzitetom nego danju. Osim toga, pozadinska ambijentalna buka blizu je nule. Bez prometa, bez industrije, bez gužve. In toj tišini buka polijetanja u 2 ujutro nije samo još jedan zvuk. To je nasilno uplitanje u san tisuća ljudi. Ova bitka pokrenula je regulatorni rat s 2 jasna fronta. U Europi su ekološka osjetljivost i pravo na odmor prioritetni. Zračne luke poput Frankfurta imaju stroge zabrane operacija između 11 navečer i 5 ujutro. U Nizozemskoj je vlada pokušala smanjiti noćne letove u zračnoj luci Amsterdam Schiphol s 32.000 na 27.000 godišnje. Mjera koja je izazvala službeni diplomatski prosvjed vlade Sjedinjenih Država, uz argument da bi to ugušilo transatlantsku trgovinu. Za Europu je to jednadžba kvalitete života nasuprot ekonomske učinkovitosti. S druge strane oceana, u Sjedinjenim Državama, filozofija je tradicionalno bila opuštenija, dajući prioritet trgovini. FAA regulira razine buke, ali rijetko zabranjuje operacije. Međutim, nezadovoljstvo građana je golemo. U Chicagu O'Hareu u jednoj godini zabilježeno je 3,7 milijuna pritužbi na buku. Pritisak zajednica prisiljava na promjene. Otkucaj srca globalne ekonomije i što dan gubi. Na kraju, globalne brojke pokazuju nam pravi doseg ovog noćnog pulsa. Svake godine više od 65 milijuna tona tereta siječe nebo. Vrijednost ove robe premašuje $6 bilijuna, predstavljajući oko 35% ukupne vrijednosti svjetske trgovine, unatoč tome što čini manje od 1% volumena. To nam govori nešto ključno. Ono što leti je ono vrijedno, ono hitno, ono što ne može čekati. Zamislite na trenutak da se ova mreža zaustavi, samo na 24 sata. Posljedice bi bile trenutna lančana reakcija. Ljekarne i bolnice počele bi primjećivati nedostatak specijaliziranih lijekova, reagensa za testove i medicinskih komponenti. Proizvodne linije automobila, telefona i računala na različitim kontinentima bi se zaustavile zbog nedostatka samo jedne kritične komponente koja nije stigla točno na vrijeme. Luk bi se počele zagušivati kontejnerima čiji hitni sadržaj nije mogao preskočiti red zrakom. Elektronička trgovina bi ušla u krizu povjerenja s milijunima neispunjenih obećanja o isporuci. U 72 sata osjećaj oskudice i poremećaja bio bi globalan. Ova mreža nije luksuzna usluga. To je središnji živčani sustav moderne ekonomije, a njezini otkucaji su neopozivo noćni. Zaključak je nepobitan. Teretni zrakoplovi ne lete noću zbog hira, niti zbog jednostavne konkurentske prednosti. To čine jer dan nema kapaciteta za njih.
danu nedostaje tiho i kontinuirano vrijeme potrebno za koreografiju huba. Nedostaje mu zračni i zemaljski prostor bez zagušenja. Nedostaje mu fizička i ekonomska učinkovitost. Naša kolektivna potražnja za trenutnošću stvorila je čudovište preciznosti koje se može hraniti samo u mraku. Noć je, dakle, prestala biti razdoblje odmora za svijet. Postala je najvažnija radna smjena. Smjena u kojoj se gradi sutra. Doslovno. Paket po paket, dok planet većinom spava. To je konačni paradoks našeg doba. Da bismo živjeli u svijetu zasljepljujuće trenutnosti. U potpunosti ovisimo o onome što se događa kada ne možemo vidjeti. Sljedeći put kada čujete, u daljini, tupu grmljavinu zrakoplova usred noći, to više neće biti bilo kakva buka. Bit će to zvuk zupčanika u najsloženijem stroju ikada izgrađenom, stroju koji pokreće svijet dok vi odmarate. Jeste li ikada zastali da razmislite o razmjeru ovog paralelnog sustava?